Međukulturalna i međureligijska tolerancija zasjenila je sve ostale kategorije 14. Večernjakovog pečata. Nagradu za osobu godine ponosno je ponio Husein Husa Smajić, koji poštuje drugo i drugačije, koji obnavlja vjeru u međureligijski suživot u Bosni i Hercegovini. On iznova obnavlja i gradi papi crkvu iz ostataka višestoljetne Franjevačke crkve. Svijetli je primjer recepta za uspjeh u Bosni i Hercegovini. Ovogodišnji pečat pod nazivom Pečat za Europu održan je u znaku 20. obljetnice potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Tom prigodom originalni dokument Dejtonskog sporazuma je preveden na sva tri službena jezika u Bosni i Hercegovini – hrvatski, bosanski i srpski. Prevedene kopije i ovjerene Večernjakovim pečatom glavni urednik Večernjeg lista BiH Jozo Pavković uručio je predsjedavajućem predsjedništva BiH gospodinu Mladenu Ivaniću i hrvatskom članu predsjedništva doktoru Draganu Čoviću. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović poručila je kako Hrvatska želi biti ne samo dobar susjed Bosni i Hercegovini, već iskren prijatelj i podupiratelj u njezinim europskim integracijama. Bosna i Hercegovina kao zemlja raskrižja i susretišta duhovnih svjetova i kultura napreduje u ostvarivanju svojih razvojnih potencijala, jer Bosna i Hercegovina uvijek je bila dijelom Europe. Večernjakov pečat dodijeljen je u različitim kategorijama kao što su osoba godine u svijetu, pečat za Europu, europski lider, ponos BiH heroji poplava, ponos BiH humanist godine, ponos BiH uspjeh godine, međupolitički dijalog, lokalni lider, znanost, kultura, gospodarstveni godine, sportaš godine, osoba godine u regiji, međureligijski dijalog te naše gore list.